Poštovani gledatelji, dobar vam dan u DU TV specijalu. Današnja tema je dolazak relikvije tijela svetog Leopolda Bogdana Mandića u Dubrovnik, a sa nama je gvardijan kapucinskog samostana gospod Milosrđa, fra Stanko Dodik. Dobar vam dan. Dobar dan i pozdravljam sve koji će nas gledati ili gledaju i pozivam sve do kojih dopire ova riječ 16. i 17. rujna da se uključimo oko tijela neraspadnutog svetog Leopolda Bogdana Mandića. U Dubrovnik nam stiže tijelo svetog Leopolda Bogdana Mandića. Objasnite nam zašto je to značajno. Znamo da je to za vjernike značajno, ali trebalo bi biti značajno i za sve ostale građane grada Dubrovnika. Kad se kaže stiže nam tijelo svetog Leopolda, onda time nismo ništa rekli. Svaki ima tijelo. Nego ovdje je sasvim drugačije, relikvija čudesno neraspadnutog tijela. Jeli, ne možemo sad svačije tijelo uzeti i voziti, jeli? Nego relikvija čudesno neraspadnutog tijela svetog Leopolda Bogdana Mandića. I kao što je prošle godine tijelo bilo u Zagrebu, u Zagrebačkoj katedrali, pa u Zagrebačkoj Dubravi u velebnoj crkvi posvećeno njemu čast, kapucinskoj crkvi, jeli? Tako će biti približno i ovdje. Doduše, tamo ima više prostora i sama crkva je i duga i široka i prostor ispred crkve, oko crkve i tako dalje. Zagreb je skoro evo pa milijunski grad, ne? A to je i prvi puta da neraspadnuto tijelo sveca dolazi u Hrvatsku, i to našeg sveca. Sveca iz hrvatskog naroda, ne? I crkve u hrvatskom narodu. A ovo je već drugi put. Tako da onaj val duhovnosti i, kako bi se rekao, duhovne obnove, što je zahvatio sjeverni dio naše domovine, nadam se da sa istim elanom ga dočekujemo skroz kroz jadransku obalu, jadranski dio, da će i ovdje taj val, jer mi znamo što su valovi, da će se valovi uzburkati u srcima ljudi i da će ostaviti traga duhovnoga u srcima svih štovatelja svetog Leopolda i svih dobronamjernih ljudi kojima najava ove vijesti čini radost. Rekli ste i sami čudesno neraspadnutog tijela. Kad kažemo čudesno neraspadnutog, čak su neki stručnjaci zaključili kako je to uistinu jedan fenomen. Mara nam više o tome nešto recite. Pa puno više od stručnjaka ne mogu. Stručnjaci su stručnjaci, jel? A mi smo oni koji vjerujemo u to da se dogodilo, mi smo vjernici. Međutim, kako vidimo i znamo, da nije kod svakoga pokojnika tijelo neraspadnuto. A to znači da je Bog učinio svoje čudo ne samo dok je on hodio ovom zemljom, nego i nakon smrti. Znači, time je htio dokazati da je Leopold Mandić njegov izabranik. Da je Leopold Mandić njegov sluga, preko kojega je on činio svoja djela ovdje na zemlji za ljude i za slavu Božju. I potvrđuje da je to točno. Znači, neraspadnuto tijelo je znak uzvišenosti pred Bogom, znak prihvaćanja te osobe sa Božje strane. Rekao bi miljenik Božji. Evo kažu neki, štovanje tijela, iako je to neraspadnuto tijelo jednog sveta, može biti ovako u jednu ruku možda morbidno. Zašto je to ipak bitno za same vjernike? Pa to nije bitno za same vjernike, to je bitno za svakog dobronamjernog čovjeka. Jer iznenađenje jest neraspadnuto tijelo, ali naglasno stavljam na relikviju čudesno neraspadnutog tijela. No. Dakle, ono što je Leopold želio dok je hodio ovom zemljom, gledajući iz Padove prema Hrvatskoj, moje srce preko mora. Znači, jednostavno, on je predan Bogu i čovjeku. Ja sam ovdje jer me ovdje trebaju.
a i moje srce zna se gdje je. E pa, Leopold nije u raskoraku, on zna što govori. Svetac uvijek zna što govori. I reče pravu riječ u pravo vrijeme. I sugovorniku uvijek otkriva, uvijek nešto otkriva. Otkriva nešto veliko, otkriva svoje srce, daje svoje srce, svoju ljubav, svoju dobrotu. Sve ono što je Bog od njega učinio, on to vraća Bogu. Kao slavu Božju, čini slavu Bogu. Ali i približava Boga čovjeku s kojim razgovara. Jer je on pun Boga, pun Duha Božjega. I onda otvara srce svakom sugovorniku da iz njega taj duh prelazi u sugovornika. Evo, spomenut ćemo to da je Sveti Leopold bio kapucin i vi ste sami kapucin. O čemu se tu točno radi? Po čemu su kapucini posebni? Mi smo svi Franjevci. Dakle, Franjevački duh, duh Svetoga Franje, živimo. Tu su četiri ogranka Franjevačka, svaki od njih je red. Znači, mi se zovemo Franjevci, mala braća, Franjevci kapucini. Ovi na dole na Stradunu, mala braća, Franjevci observanti. Onda imaju konventualci, mala braća, Franjevci, konventualci, pa trećoreci, mala braća, Franjevci, trećoreci i tako dalje. Duh je isti, Franjo je isti, a tu i tamo neke male razlike, pogotovo od početka. Mi smo bili kao najsiromašniji od ta četiri Franjevačka reda. Doslovno smo živjeli karizmu Svetoga Franje. A inače, govorim, duh Svetog Franje je u svim Franjevcima i Franjevkama. To da je kapucin kod Svetog Leopolda se vidjela? Evo, pardon, po ovoj kapuca se zove. No. A Franjevci, kapucini i brade nose što drugi ne nose, a to je isto iz poniznosti i što bi neki rekli nebrijanja, nesviđanja drugom osim Bogu. Nećemo reći da štedite na žiletima, onda to ćemo apsolutno isključiti. Dobro, spomenut ćemo to da je on zapravo svoj život nekako posvetio tome da pomaže siromašnima. Očito to mu je bilo nekako njegov poziv također, ali i nekako je nastojao približiti i katolike i pravoslavne vjernike. A opet i ispovjedanje mu je također bila nekako njegova svojevrsna misija. Malo nam recite o njemu, po čemu, što je zapravo po vašem mišljenju toliko znamenito za njega? Što se njega tiče, svake godine za njegov blagdan i na sam blagdan, to je 4 dana godišnje i još ima neki spomendana, o njemu se govori. Pa ja ne znam da ima još nešto što bi trebalo dodati onome što se već govori, pogotovo sada. Sada koga god tu pitate, svak će nešto reći i vrlo zanimljivo. Evo ovo što ja govorim, isto će neko govoriti, ali će reći svojim riječima pa će biti zanimljivo. Neće se ponavljati. Prema tome, pustimo Leopolda da on sam o sebi govori. To je najbolji govor. On nije propovjedao nikada. Nikada jer je imao manu govornu. Znači, mucao je. Ali je u ispovjedaonici više propovjedao nego svi glasoviti propovjednici. On je tiho, srcem, u uho čovjeka govorio, tumačio, predstavljao milosrđe Božije. Ljudi su sa strahom dolazili u ispovjedaonicu. Nije lako govoriti o sebi, drugome, negativnosti. A te negativnosti su grijezi. I on je hrabrio ljudi. I on je, kad su ga napadala braća kapucini, jeli, da li je to i zavisno, ne znam iz čega, zašto on tako lako daje odrešenje? Onda je rekao, pa nisam ja veći od Isusa. Isus mi je dao tu ovlast, ako on oprašta i to s križa, još onima koji su ga razapinjali, pa tko sam ja ispod križa, nego da činim ono što je on činio i da tu ljubav njegovu tumačim ljudima i da je Bog Isus preko mene dariva ljudima i dalje. I drugo što je zanimljivo, kad je odgovarao kritičarima, ni u jednom čovjeku grešniku nije toliko blata da se ne može otkriti zrnce zlata.
I ja tako činim. Otkrivam zrnce zlata. Živite li vi možda po tim nekakvim motivima? Je li on vas nadahnio osobno? Jer ono što je on radio na ispovijedi, rijetki su zapravo specifični upravo po tome. Pa on je uzor svima nama ispovjednicima, svima svećenicima. Da ne mislimo da smo netko i nešto, nego onaj gore je netko i nešto. On svojim duhom nadahnjuje sve što trebamo reći. Jer to nisu naše riječi, to su Isusove riječi kojima nas nadahnjuje, a mi samo prenosimo dalje. I može se nekom aplaudirati, može reći kako je to sjajno, bajno i tako dalje, ali Kristov svećenik će reći plješćite Isus i njegovo evanđelju i njegovu duhu. Da nije njega, ja ne bi ovo govorio, vi ne biste pljeskali, prema tome nema zadovoljstva. A ovako on nadahnjuje, on me pozva, on čini ovo preko mene što ja vama saopćavam. To je njegovo. To je dakle njegovo. Treba priznati, biti u malenosti što je franjevačko. Malenost je franjevačka, zato mala braća ova, mala braća ona, mala braća ova i tako dalje. Znači, nigdje nećete čuti veliki brat, visoki brat, nego mali brat. A Leopold Mandić, mali brat. On je bio svjestan mucavosti. On je bio svjestan nizine, da je mali. Ali niži, ajmo reći niži. Niži, ali je osjećao da se u njemu Bog proslavlja i da je tu njegova veličina. Ono što je svojstveno za svetog Leopolda Bogdana Mandića su također njegova čudesna ozdravljenja. Više se o njima govorilo nakon njegove smrti nego prije. Što nam znate reći o tome? Mi nismo ništa rekli o Leopoldu kao ekumenisti. O Leopoldu kao ispovjedniku u svojoj sobici od koje se nije dijelio u Padovi. Jel? Ali to ljudi već znaju, nadam se. I postao ekumenista, postao ekumenista živeći u Herceg-Novom. Jer tamo ima i pravoslavnog življa i katoličkoga. I onda kad nedjeljom, kako on sam reče, zvone zvone, pa ljudi trče, neki koji malo i kasne, trče pa onda pravoslavci u našu crkvu, naši katolici u njihovu crkvu i onda ga je to nagnalo da se počne moliti i žrtvovati za jedinstvo kršćana. I on je cijeli svoj život žrtvovao za jedinstvo kršćana, upijajući u sebe i, kako bi se to reklo, inhalirajući duhovno u sebe Isusovu onu želju na posljednjoj večeri da svi budu jedno. I tu se on žrtvovao do kraja. A onda je tražio gdje on sebe još može dati. I onda se otkrio u ispovjedonici. To je njegova soba. Ne ona gdje malo spava, malo je spava. Ovo je njegova, ovo je moja soba. I tu su ljudi s vjerom dolazili, s dubokom vjerom i ljubavlju Božijom i Leopolda Mandića, razumijevanjem od Leopolda Mandića odlazili. I tu su duhovno ozdravljali. Svaki grijeh je donekle i uznemirenost čovjeka u srcu. I, ću reći bolest ili bolest. Ali dolazili su k njemu kao duhovnom liječniku da ih Bog preko njega izliječi. I zato krivi govor je, Leopold me ozdravio. Ne. Bog preko Leopolda me ozdravi. Bog uvijek ima prednost. I zato, ili kad Mariji daju mjesto koje joj ne pripada i koje ona ne želi, da kaže, Gospa me ozdravila. Ne, Gospa te je pred Sinom Isusom zagovarala da te on ozdravi. I to moramo znati. Dakle, jednostavno, Bog čini svoja djela i sada. I kad je Leopold hodio ovom zemljom, preko njega je Isus činio svoje djela. Isus se približavao čovjeku, njegovom srcu. A Leopold je bio, kako se to kaže, posuda
kroz koju je Isus izljevao svoju ljubav i svoje milosrđe na čovjeka, konkretnog čovjeka, na ljude. Ovako, malo ćemo se nadovezati sad na sadašnjost. Dakle, ali da zaključimo ovo, ovo je možda jako važno pitanje, da Bog i sada, nakon smrti sveca, čini po njemu svoja djela. Jer mi vjerujemo da je svetac uz prijestolje Božje, da je on u nebu. I ljudi se mole u zagovor, u čini, ne, nego zagovaraj me tamo gdje jesi. I on vapi Gospodinu da se pomogne konkretnoj osobi na zemlji. I Bog preko njega uslišava molitve i čini dobra djela. Nastavlja činiti dobra djela preko ovoga svoga sluge Leopolda Mandića. I dan danas. E sad, kad ste spomenuli danas, onda ćemo ostati u ovoj sadašnjosti. Stiže uskoro relikvija neraspadnutog tijela Svetog Leopolda. Kakva je vaša uloga? Vi ste dakle predsjednik organizacijskog odbora. Što je sve otprilike ovako okvirno, ako nam možete reći, što je sve spremno za to? Ima još pojedinosti o kojima će Jelenar govoriti, koje nisu suglašene sa svim i svačim što treba, ali imaju točke koje se neće mijenjati. One su dogovorene, one su proglašene, o njima svi bruje, svi govore, a koje su, ne smijem reći da ne uzmem Jeleni riječ, a ima ih. Dakle, mi se držimo toga programa dogovorenoga koji je vrlo zanimljiv, to ćete čuti. Ne? A onda tu ima i pojedinosti kako ostvariti te programe. I tu ima dosta pojedinosti, ostao nam je još tjedan dana. Nadam se da će sve na vrijeme biti gotovo. A vjerujem i molimo se Isusu da evo usliši Leopoldove molitve, da za njegov pohod nama, našim dušama, našim srcima, našim obiteljima, našem gradu, našoj ovoj biskupiji, našoj županiji Dubrovačko-neretvanskoj, čiji je i zaštitnik, da ovaj dolazak bude milosni. Da budu to dani ili dani pol, koliko već bude među nama, da to budu dani duhovne obnove srca i duše i smirenja savjesti ljudske. Prestanko, hvala vam lijepa. Hvala Bogu i Leopoldu Mandiću i vama. Nakon Frastanka Dodiga sa nama je gospođa Jelena Lončarić, tajnica organizacijskog odbora. Dobar vam dan. Dobar dan. Evo, kao tajnica organizacijskog odbora, što nam možete reći o samom dolasku tijela relikvije, odnosno relikvije tijela Svetog Leopolda Bogdana Mandića, kako će to izgledati ovdje u gradu? Evo, relikvija tijela se očekuje 16. rujna oko 20 sati na povratku iz Herceg Novoga. Doček će biti u hladnici gdje će relikviju tijela dočekati naši festanjuli, trombonjeri, bratovštine, redovnici, redovnice i vjerojatno i puk. Zatim slijedi svečana procesija do svetišta Gospod Milosrđa gdje će relikvija tijela biti unesena u crkvu Gospod Milosrđa. Dakle, tu će biti organizirani svečani doček u crkvi uz glazbenu pratnju i molitvu. Zatim slijedi molitvono objedinjenje sve do 4 sata ujutro. I zatim slijedi prva sveta misa u 4, zatim mise u 7, 9 i 11 sati, te svečani ispraćaj tijela u 14 sati kada će tijelo krenuti prema Splitu. Vjernici će moći častiti relikviju tijela, dakle, od 20 sati, od svečanog dočeka, pa sve do svečanog ispraćaja u 14 sati. Dakle, bit će otvoreno za sve građane ili se moraju negdje javiti ili samo dođu? Ne. Samo neka dođu i evo neka ne zamjere ako bude nekih sitnih organizacijskih propusta. Organizacija je uistinu zahtjeva. Najveći je problem što neke stvari ne možemo organizirati recimo mjesec dana prije nego tek nekoliko dana ranije, tako da će većina aktivnosti biti sad u zadnji trenutak.
Dobro, bitno je da građani tu mogu doći. Biće tu ispovjed, ili tako? Da, pače, da. Da, kako. I mi očekujemo veliki broj ispovjednika i nadamo se da će stvarno i veliki broj vjernika osjetiti poticaj ispovjediti se. Evo, prema iskustvima iz Zagreba, jako veliki broj vjernika koji se dugi niz godina nije ispovjedio je baš kad je bila relikvija tijela osjetio taj poticaj. Tu će sudjelovati jako puno ljudi, od samih svećenika, volontera. Tko je sve to uključen? Evo, uključena je cijela naša liturgijska zajednica, uključen je grad, županija, hitne službe, naša komunalna poduzeća. Evo, ovim se putem i želim zahvaliti gradonačelniku i županu na velikoj podršci. Također i zamjenici gradonačelnika gospođi Jelki Tepšić i mojoj kolegici Marijeti Hladilo, koji su nam stvarno pružile veliku pomoć pri organizaciji. Dakako, tu je veliki broj volontera, tu je i Crveni križ, naša liturgijska zajednica koja se ovdje okuplja oko svetišta. Jako su nam pomogla komunalna poduzeća, tu moram naglasiti, vrtlar će okititi cijelu crkvu i okoliš crkve će urediti, sanitas će nam omogućiti veliki broj besplatnih parkirališnih mjesta, također će veliki broj parkirališnih mjesta biti dostupan građanima i autobusima u Gospinom polju. Također i javno poduzeće Libertas nam je jako puno pomoglo, tako da će građani imati besplatan prijevoz. Tako da evo potičem što veći broj vjernika da dođu i da koriste javni prijevoz, tako da ovdje oko svetišta, budući je jako malo prostora, ne pravimo gužvu kako se nekome nešto, ne daj Bože, ne bi dogodilo. Evo, vidjeli smo u Zagrebu kako je to izgledalo, otprilike je bio dosta dugi red, išao je čak i do samog trga. Očekujete li ovdje toliko ljudi da će doći? Pa očekujemo, evo, naše su nekakve procjene do 30.000 vjernika, ali evo sve ovisi jeli, gdje će se vjernici odlučiti poći. Znamo da dio Konavala i Župa u Mokošici idu na hodočašće u Herceg Novi. Sigurno će i dio Neretve i dio Hercegovine se odlučiti za Split, ali evo ja apeliram na sve vjernike, budući da je u Dubrovniku preko vikenda, da ipak i ovdje će biti sigurno puno manje gužve nego u Splitu, jer Splitu ipak gravitira veći broj ljudi, da ipak dođu kod nas u Dubrovnik. Što ćete im dati za uzvrat, hoće li ih dočekati, barem dobra organizacija, ako ne ništa drugo? Biće jedna velika i topla dobrodošlica. Evo, to im je zajamčeno. Ovako, recite nam nešto o sebi, kako to da ste se vi uključili u ovakav jedan, ovakvu organizaciju, ovako velikog događaja? Pa, evo, ja sam cijeli život ovdje u svetištu, u crkvi, sviram na misi, a također sam ovdje išla i u vrtićko časni sestara, tako da je ovo jedna moja zajednica, ovo je moj biti drugi dom. Evo ovdje se okuplja isto jedan veliki broj vjernika, imamo stvarno jako dobru liturgijsku zajednicu, jako puno nas je ovdje uključeno. Evo, mogu reći da je jako dobra stvar što i radim tamo gdje radim, kako radim za grad Dubrovnik, tako sam mogla dobiti i odriješene ruke od gradonačelnika da mogu ipak pomoći sa svoje stručne i profesionalne strane. Hvala vam lijepa, to bi bilo sve. Hvala. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u današnjem DUTV specijalu. Svakako dođite 16. i 17. rujna ovdje u svetište Gospod Milosrđa. Srdačan pozdrav!